vaše mišljenje o odluci vašeg donedavnog stranačkog kolege Mira Bulja o zabrani izložbe u gradskim prostorima u Sinju. Nisam za zabrane, a Miro Bulj, kojeg poznajem i kako poznajem, nije uskogrudan čovjek i to je ono što mogu o njemu reći. Dobro o njemu, ali o njegovoj odluci, je li ona dopustiva ili ne? Smije li se zabraniti nekakav umjetnički izričaj, izložba u gradskim prostorima samo zbog toga što je neko financira? Kao što sam i prethodno rekla, osobno smatram da su zabrane pogrešan put, ali bismo se mi kao odgovorni dužnosnici, ako ćemo razgovarati dublje o tome i ići dalje u taj problem, onda isto mogli zapitati zašto ta zabrana dolazi na odobravanje jednog dijela hrvatske javnosti i kako doista imati demokratsko društvo u kojem takve zabrane se neće događati. Pa bi se onda i Srpsko narodno vijeće moglo postaviti pitanje zašto su postali poznati po nekakvom obliku političkih hobija određenih svojih članova, umjesto po skrbi za srpsku nacionalnu manjinu. Ali što se tiče samih zabrana, tu sam bila potpuno jasna s obzirom na Ustavom zajamčena prava nacionalnih manjina. Smatram da je upravo i to uloga Srpskog narodnog vijeća, da se bavi i promoviranje njihovih prava kroz promociju kulturnih običaja. Međutim, ako vidite da ovo nailazi na odobravanje određenog dijela javnosti, onda se trebate zapitati, odnosno ako smo odgovorni, se trebamo zapitati i gdje su sve akteri kojima treba biti stalo do toga da ta prava zažive na najbolji mogući način do sada griješili i što mogu činiti da to unaprijede. I što je bilo do sada u fokusu njihovog rada. Ima nikakve razlike između zabrana koje je izrekao zagrebački gradonačelnik Tomašević, sinjski gradonačelnik, pulski gradonačelnik ili bilo koji drugi gradonačelnik? Mogli bismo ulaziti u detalje i finese svih tih zabrana, ali moj načelni stav je da su sve one bile pogrešne. Demokratsko društvo je pluralno i mi trebamo dozvoliti svima onima koji su u okviru Ustava i zakona. I to je temeljni kriterij. Ako želimo dovoditi zabrane u hrvatsko društvo. Ustav i zakon. A sve ono, bez obzira koliko se mi s time ideološki slagali ili ne slagali, što je u okviru Ustava i zakona, u trenutku kada preuzimamo funkciju, gdje smo primjerice gradonačelnik, ne jednog dijela građana koji nas izabrao, nego svih građana grada Zagreba ili grada Pule ili bilo kojeg drugog grada, da omogućimo svim tim glasovima da se čuju. Znači, Bulj i Tomašević su pogriješili. Da, iz moje perspektive zabrane jednostavno nisu rješenje. I trebamo dozvoliti da se više različitih glasova čuje, a u tom smislu imam i povjerenje u demokraciju, da će upravo građani Republike Hrvatske onda, kroz pristajanje uz te glasove ili njihovo odbijanje, znati prepoznati one koji su bili u pravu i kazniti one koji nisu činili dobre stvari.